dobili smo nekakva obećanja da će se osnovati nekakva povjerenstva gdje će se pratiti da li je bilo ili nije bilo anomalija u dodjeli koeficijenata. Mislim, to su sulude stvari, vremena nema. Očito je da su tri djelatnosti zakinute do temelja, a to su naši tehnološki radiolozi, laboranti i vozači saniteta i medicinske sestre i tehničari u sanitetu. Vi konkretno, koliko godina ste vi vozač saniteta, za koliko ste zakinuti? A gledajte, ja sam 20 godina vozač saniteta, ali ono što se vozačima saniteta događalo tih 10 godina od kad su došli zavodi za hitnu medicinu, to je nedopustivo. Da smo mi jedni imali koeficijenat 1, a drugi vozači saniteta, zavisi od županije do županije, veći koeficijenat. Gdje sam ja konkretno 10 godina primao manju plaću od svoga kolega u Istarskoj županiji za 200 eura. To je za 10 godina 20.000 eura. Sada, novom uredbom, mi smo pali iz četvrtog u treći platni razred. Mi smo dobili povećanje plaće, niko ne govori da nije, ali je to 30 eura, 20 eura, zavisi ko kakve smjene radi. Ono što je meni nepojmljivo, nisu uzeti u obzir uvjeti rada vozača saniteta. Ne može. Ja sa dužnim poštovanjem prema drugim radnim mjestima i ograđujem se i poštujem druga radna mjesta, ali vozač vlakića u parku prirode ima veći koeficijenat nego ja vozač saniteta koji vozim bolesne ljude, nepokretne, teško pokretne ljude, gdje ih nosimo, obavljamo sve što treba. Mi znamo koji je naš posao, a znaju ljudi koje mi vozimo, kakav je naš posao. A znaju i ljudi kad dođu u park prirode, pa vidiju kada taj vlakić ide 5 na sat i napravi džir od 300-400 metara i vrati se tamo i to je to. Dakle, ono što je, mi smo tražili za vozače saniteta s 1.43 na 1.55. I tu bi bili onda na onoj distanci gdje smo bili prije ovih donošenja koeficijenata, razlika od vozača hitne. Koliko je to u eurima? Pa gledajte, tu je negdje oko 100-150 eura maksimum. Mi smo sada došli u jedan procjep gdje vozač hitne ima puno veća primanja, je njihov posao možda odgovorniji i stresniji, ali mi smo ogromnu razliku su tu napravili. Tako da, evo, reći ćemo i druge koeficijente, sad više ne možemo tajiti što smo mi tražili. Znači, tražili smo za medicinske sestre i tehničare u sanitetu da se izjednače sa sestrama u bolnicama druge kategorije. Zašto moja sestra ili tehničar u sanitetu manje vrijedna nego druge medicinske sestre? Ona je isto medicinska sestra. Prvostupnici, znači, medicinsko-laboratorijske djelatnosti, ali to će vam cure nešto reći koliko su one tražile i tako dalje. Znači, ono što je, nisu, to su tri djelatnosti, to nije veliki broj ljudi, međutim, oni nisu htjeli pristati na ništa, jednostavno su rekli da će osnovati povjerenstvo koje će utvrditi da li je možda bilo. Tako da, nema to više smisla i jednostavno smo donijeli odluku da idemo u štrajk.